Pri dodavanju ladica možete birati između dviju vrsta, ovisno o stilu dizajna. Vanjske ladice imaju fronte koje prekrivaju prednju plohu korpusa i preklapaju bokove. Unutarnje ladice imaju fronte smještene unutar otvora korpusa, pa izgledaju uvučeno. Bez obzira na odabir, možete zadati ukupan broj ladica u korpusu. Možete postaviti jednaku debljinu za sve komponente ladice. Moguće je prilagoditi i visinski omjer svake ladice u odnosu na ostale. Primjerice, možete zadati da je prva ladica 3 puta viša od druge i treće ili da su prva i druga dvostruko više od treće. Ako kasnije promijenite dimenzije korpusa, ti se omjeri automatski zadržavaju. Ako sakrijete fronte kako biste provjerili konstrukciju, vidjet ćete da se svaka ladica sastoji od fronte, dva boka, dna i stražnje stranice. Zadano se pretpostavlja drvena izvedba svih bokova. Ako radite s metalnim sustavima ladica, možete izostaviti lijevi i desni bok iz krojne liste te prilagoditi dimenzije dna i stražnje stranice prema specifikacijama proizvođača. Radi lakšeg pregleda, možete sakriti stražnju stranicu i desni bok kako biste jasnije vidjeli opcije konfiguracije ladice. Parametrom unutarnja visina upravljate omjerom visine bokova i stražnje stranice u odnosu na frontu. Unutarnja debljina definira debljinu lijevog i desnog boka, dna i stražnje stranice. Položaj možete finije podesiti pomoću razmaka. Razmak fronte određuje udaljenost između fronte ladice i drugih ladica ili susjednih korpusa. Unutarnji bočni razmak određuje odmak bokova ladice od bokova korpusa, što je korisno pri odabiru sustava vodilica. Stražnji razmak definira koliki je odmak ladice od stražnje stijenke korpusa kada je zatvorena. Na kraju, postavke gornjeg i donjeg preklopa podešavaju koliko je fronta viša ili niža od otvora korpusa. Ako želite da donja ladica zakrije nožice korpusa, jednostavno povećajte donji preklop. Time ćete produžiti frontu prema dolje i postići čist izgled podnožja korpusa.